Veliki pozdrav svima dobro došli na kanal. Kripto teme. Evo jedan sadržaj iz kojeg uvijek volimo nešto naučiti, nešto novoga saznati. E, tako da vas pozivam od srca da ostanete do kraja ovog videa bez obzira što se radi o plaćenom partnerstvu. Znači ovaj video nije tema moje kripto istrage, nego je jednostavno plaćena suradnja pa da pogledamo o čemu se radi. Ispred nas je jedan play to earn projekt i idemo malo baciti toko, idemo baciti oko o čemu se radi. Odmah na prvu feti, odmah na prvu sam primijetio stvari koje nisam primijetio kod nekih drugih projekata. Ta, odnosno, ovdje odmah na prvoj stranici vidi se više toga, onako odmah na prvu. Međutim, menje interesantna činjenica da su se ovi zaista potrudili. Ovi nisu radili uh, uh, verifikaciju, ovi nisu radili audit ono kod jednog partnera nego kod dva. Rekla je fata dva put je dva put. Tako da ovi su to napravili i sa Hakenom i sa Sertikom, znači dva možda čak i najjača u svijetu koji se s tim bave, oni su angažirali i jednu i drugu kompaniju da odrade. Sertik da vide ko je ta ekipa, da li su neki prevaranti ili, ili rade nešto ozbiljno, postoje li tu neke, uh, neke rupe, neke, neke, neka muljanja i tako dalje. Uglavnom, prošli su, prošli su audit i sada dolazimo do sljedećega. Interes je zaista velik po ome što vidim. Interes je zaista velik. Vidimo 2 milijuna i tisuća dolara skupiti u jednom ovakvom marketu, u jednoj ovakvoj situaciji kad kažu da sve krvari, kad sve tone, ajme majko, sve propada. Evo oni su uspjeli ovdje skupiti a, preko 2 miliona i 600 od targetiranih 3 miliona. Tako to je sad taj neki njihov, a, njihov cilj. Isto tako oni su sebi zacrtali 15 tisuća holdera, evo ovdje se iskopa podatak, u pre da će, da će 15 tisuća ljudi u selu skupiti koji će zagristi ovaj projekt. E, to me baš zanima da li će uspjeti, zato jer neke projekte koje ja pratim nemaju 15.000 holdera i nakon nekoliko mjeseci što rade na tome kad su već lansirali projekt, kad su već krenuli po mjenjašnicama i tako dalje, ovo je već recimo ozbiljan jedan zalogaj, možemo slobodno reći. Ovaj. Uglavnom, cijeli koncept se temelji na tome da idu u pravcu play to earn, napravili su mim tamagoći, međutim nije mim tamagoći, njihov samo, u biti, da, imaju, dv, imaju dvije stvari, Mim Tamagoći je samo prvi, prvi, dio projekta, a onda imaju jedan drugi dio vezan za, za Telegram, za botove, za trgovinu i tako dalje. Međutim, ajmo se uhvatiti ovoga Mim Tamagoćija. Interesantna mi je ovdje situacija. Ovo nisam kopao, međutim, ovo što oni kažu za ovaj dio, oni su u preko sto zemalja svijeta već zaštitili ovo. Po ono, ja ne mogu vjerovati ako je to tako kako je, zaštititi svog mim tamagočija, play to earn mim tamagoči, da su zaštitili cijelu priču, ovo treba dobro pogledati, jer uh, ako je neko zaista u sto zemalja svijeta već nešto zaštitio, e onda planira i ozbiljno nešto napraviti s tim u vremenu koje dolazi, jel tako? Možda, je, možda zato i prati taj cijeli interes investitora cijelu, cijelu ovu priču. O, imaju oni tu i razno razne, razno razne, planove, svašta nešto. Znam da mnoge ljude koji prate ovaj kanal najčešće zanima kad će to otići. Kad će to otići, rođo moj na mjenjašnicu, na kad će na Binance, kad će na najveće svjetske mjenjašnice da ja lagano trpam taj feti, da ja na fetiju zaradim neku lovu i tako dalje. Međutim, treba biti oprezan kod ovakvih priselova, zato jer i ovaj feti token, on isto ima nekoliko, nekoliko faza. Jako puno smo do sada bili svjedoci situacija kad ima nekoliko faza priselja, pa imate jednu, jednu cijenu, pa onda ekipa kupuje po toj cijeni, pa ulazimo u drugu fazu prisela, pa je veća cijena, pa je treća faza prisela, još veća cijena, pa onda ovi koji su u prvoj fazi prisela kupovali, oni su već u profitima samo da prodaju čim priča krene da se, da se isprazne. Tako da, Treba biti oprezan. Četvrti kvartal 2024. godine, znači Fedbot, Bot Meme Snipping Bot će biti lansiran, to je taj drugi dio, znači imaju Play to Earn i ovo. Tako da, ovaj, što se toga tiče. Inače, iza ovoga projekta stoji, stoji jedna jaka ekipa. Stoji jaka ekipa koja radi već sa jakim ljudima dugo, dugo vremena na, na sceni. Ja sam išao malo pogledati moon 5 Labs, ovo je jaka ekipa, ovo nije za frkancija, oni su već radili dosta drugih projekata, svašta, nešto su radili nisu se svi projekti ni proslavili, neke je kaznilo i tržište. E, oni su radili Space Catch, e, međutim, ne skrivaju se, stoje imenom i prezmenom e, iza svega. Ovdje vidimo CEO je ovdje Stanislav Lepka, Ovo su od njega sam već negdje vidio, mislim da jesam. E, I ova tu ekipa, možete ih svih provjeriti, imaju svi ovdje na Linkedinu, na Linkedinu, na X-u, na X-u, na Linkedinu, na Linkedinu, možete e, saznati o njima što god vi želite, to je taj Moon, Moon five. Labs, tako da oni stoje iza ovoga projekta, možete sve to prekopati i vidjeti šta je ta ekipa već do sada radila. Ovdje sam našao na YouTube-u, ovo je sa youtube prikaz, radili su sa nekim UFC borcem, ja vam slabo pratim UFC, tako da ne znam ta imena, međutim Češki borac, Češki borac je ovdje sudjelovao u cijeloj toj priči, napravili su neki dobar marketinški potez. Barem meni izgleda, znate zašto? Zato smo u zadnje vrijeme navikli zaista ti neki marketing oko tih projekata što mi gledamo, to je tako loše, to je tako loše napravljeno. Još nisam vidio da je neko od ovih projekata koje ja pratim na svom kanalu da se udružio s nekim UFC borcem pa da su napravili a, neki u nekoj dobroj rezoluciji neki dobar spot neka do, dobra najava nešto dobro tako da ovakve stvari kad si naviknut na loše onda te kad si naviknut na ništa onda te ovakve stvari razvesele pa kažeš vidi vidi ovi su se baš potrudili tako da zaista jesu ne možemo, ne možemo pobjeći od toga možete pronaći ovaj Ovaj cijeli njihov mini spot na, na YouTube-u, tako da eto, eto i to smo, i to smo iskopali. E, kažem vam neto zanimljivo, bez obzira što je e, plaćena objava, može se saznati nešto i, i, i kroz ovakve stvari, možete vidjeti kako neki drugi ljudi rade ozbiljnije, pa možete na nekim projektima kad ih vi kasnije istražujete, možete bolje prepoznati kvalitetu ili ne kvalitetu, jer ja ćete reći, vidi kako su oni napravili dobro, znači može se dobro, a vidi kako su ovi loše. Tako da ovo je ovo je ok, ovo svakako pozdravljam. I da mi pratili hiko na Twitteru, ima čak tri koja ja pratim, imamo čak tri zajednička. 35 tisuća pratitelja ovdje imaju ovaj njihov službeni nalog, inače ima jako puno fake naloga, tako da trebate paziti ovaj, ako želite ovo istraživati njuškati, Ja sam vidio barem 8 9 lažnih. Tako da očito kad, kad su pri sale u pitanju, onda ljudi koji se bave doslovno profesionalnim prevarama onda naprave 10, 20 razno raznih naloga kopija i onda početnici nalog na takve, misle da kupuju prisel, najčešće kupe, ko zna što ovih lijepo skemaju, uzmu im sve, tako da treba biti oprezan. E, aktivni su, čini mi se, evo prije 2 sata objava, prije 11 sati objava, prije 21 sat objava, evo ovdje imamo znači 3 objave u manje od 24 sata. Mi smo navikli neke projekte koje pratimo u mjesec dana da nema objave, tako da ajde. Ok, interakcija, 2000 pregleda po objave, 500 pregleda vamo, 11000 vamo, dobro. Znači čini se da marketing nešto radi, marketing nešto radi, koriste se i hashtag, koriste se ove oznake sve ono što kripto zajednica voli kad se neki projekt gura kad se neki projekt očekuje da će ga i rade i mimove dobro Evo, da je barem ovakav neki kreativac u marketingu za neke druge projekte koje ja pratim. Tako da eto, zagrebali smo po YouTube-u, zagrebali smo po, malo po X-u, čini se da nešto rade. Ja ne volim raditi one ljudi, one, znate, one review-e kada neko da onaj što vi trebate govoriti, pa vi lagano samo petljate po nečemu što vam je neko naručio. Nemam namjeru čitati s blesimetra, nego samo volim baciti oko na projekt sam, dat neka svoja mišljenja i zaboli me zadalje. Tako da, ovaj, volim na takav način, neću ja nikoga ni gurati, ni šila ni pumpati i tako dalje. Želim vam pokazati, uvijek ste vi ti koji trebate pogledati takve stvari da li su vam interesantne i da li ćete vi to nešto ispratiti, njuškati dalje i da li će to dalje postati predmet vaših vlastitih istraga. Tako da evo, ovaj neki prvi dojam koji vidim na iksu je da rade konstantno, a da li će taj rad biti nagrađen, nemam pojma, to ćemo tek vidjeti. Što imamo dalje ovdje? Ovdje imamo listu youtubera koji su ovaj projekt spominjali. Ali pazite vi tu, tu, ima i tu ima popularnih imena. Dobro, to su, ve, to su po mojoj nekoj procjeni 99% su sve to partnerstva. E, I onda opet dolazimo do toga kako njihov marketing to kvalitetno radi. Sva ta partnerstva sumiraju i onda su stavili na jedno mjesto da vi vidite ko je sve pokrivao taj projekt. Kad vidim ovo, možda bi oni čak i mogli doći do tih 15.000 ovaj, Uh, investitora prije samog početka cirkusa možda i ovaj video uvrste ovdje možda i mene stave među ove međutim šta želim reći ovdje vidim da je jako jako puno ljudi objavljivalo sadržaj. evo ga imamo i doktor kripto doktor kripto je tu veliki pozdrav za doktor kripta tako da vjerojatno će oni staviti moj video tu. vjerojatno će dodati moj šta želim reći zaista je jako puno ljudi sudjelovalo jako puno ljudi je ovdje sudjelovalo već vidim tako da tu treba biti kod očekivanja isto oprezan šta vi očekujete od ovakvih projekata. Jer kad je ovoliko ljudi uključeno unutra, šta vi mislite će ovi ljudi čekati puta 100 puta, 50 puta 1000. To je jednostavno kad projekt napravi par x-eva, ljudi će vjerojatno bježati iz tog projekta. To je neka moja, moja, osobna procjena, a na vame da vi procjenite šta vi mislite i šta vi očekujete od takvih projekata. Uglavnom, pohvala za marketing. Pohvala za marketing, jer onaj koji je radio marketing za ovaj projekt, ja da sam u nekom drugom projektu koje ja pratim, ja bih rekao, alo ljudi, zovite onog čovjeka, dajte mu 100.000 dolara i dovedite ga. Ko da dovodiš nogometaša u, u Liverpool ili Barcelonu ili negdje? Ovo je zaista velika, velika pokrivenost. Kad imaš osobu koja je sposobna organizirati ovo da cijeli svijet priča o tebi, takve ljude treba držati u timu i doslovno ih cijeniti ono, na, na, na najjače na najjače ih cijeniti. Šta imamo ovdje? Opet, opet, uh, white paper na kvalitetan način odrađen, znači nije neki, nije neki samo ono stranica koju vi listate, nego doslovno imate materijala za pregledavati satima, kome se pregledava satima, koji su njihovi ciljevi, gdje oni sebe vide, Šta oni to žele postići? Apsolutno su sve oni to pošteno podijelili sve žive informacije sa svima, vezano za prisel, vezano za otključavanje tokena, kad, što, kome, gdje, kada. Baš dobro, baš dobro. M mislim na prezentaciju baš dobro da je odrađena. Svaka im čast. Daily updated, znači white paper će se update svakodnevno kad, budu god, kad god budu neke novosti, svaka im časti na tome, tako da respekt za ekipu koja je to posložena na takav jedan način, to znači da ekipa uh, investitora koja prati ovakav projekt, da uvijek u svakom trenutku može možda očekivati kad stisne, kako se ono kaže, F5, ja, ja imam Macbook, ja više ne stiskam F5, ali to je ono F5 je za osvježiti ovaj, na, na ovim računalima koje sam nekad koristio, pa onda onda stišete F5 svaki dan i, če, i očekujete koje će biti novosti i šta ima novoga, pa čini mi se da ova ekipa radi baš na tome da uvijek ima nekih novosti znači updated white paper uh, njihov token je feti feti token ima nako ime fet kao debel feti, da se ne bi uvrijedili ovoj borci za ljudska prava i tako dalje, koji ima smeta kad se nekog nazove debel, znate, on je samo, on voli tako, on se tako izjašnjava. Uglavnom, šta imamo ovdje? 1% IDO round je išao, 2% savjetnicima, 11% marketing, 1% beta testing 10 in -game rewards, 10% in-game rewards, 10% čić na staking, 12% likvidnost, 5% team, 7% venture capital round i 41% pre-sale. Ovi 41% znači tu su svi oni koji će možda ovaj projekt prepoznati i u jednom trenutku odlučiti da žele investirati u pre sale -ove. Ja taj dio uvijek preskačem, ja to ne volim, ja to ne radim, ja takve projekte osobno u pre-sale-ovima ne njuškam. Tražim neke druge stvari i tako dalje, znate moju strategiju. Ja najviše volim kad projekt prvo izgine, kad ovi zajdi ova odrade svoje i onda ja dolazim pa kupujem neko novo dno, nekih projekata i tako dalje. Međutim, za ljude koji vole, evo ga, mogu pronjuškati, mogu vidjeti, ovi su to transparentno podijelili, pa eto, ko voli njuškati, neka, neka njuška kad je to u pitanju. Imaju čak i referal sistem, ja neću stavljati nekakav referal link, ja ću vam staviti običan njihov link od njihove glavne web stranice dolje ispod pa da možete pa da možete pogledati, zato jer nemam apsolutno nikakav niti postotak od referala, niti imam neki ovaj postotak od svega što vi kupite, ne daj Bože i tako dalje. Tako da taj dio, taj dio, ovdje me uopće ne interesira. Stavit ću vam link dolje. Uh, iako, iako neki, neki, stave, neki, stave, referal, pa vi mislite da je oni imaju 5%, 10% ili ko zna koliko najčešće nemaju, nego to samo agencije njima stave zbog praćenja. Čisto da vide da li ima ikakve interakcije, da li im se isplati uopće surađiva s tim ljudima. Tako da nije svaki referal link, link koji nosi neki, neki postotak tom nekom koga je stavio. Tako da, ovaj, ali kažemo, stavit ću vam običan njihov link od njihove web stranice, pa eto, ko ima volje, neka, neka kopka, neka njuška, neka istražuje. Šta imamo ovdje na road mapu? Šta su tu rekli? 2023. godina, 2024. 2023. već ispunjena, prvi kvartal 24. ispunjen, drugi kvartal ispunjen i sada ovdje treći kvartal, dolazimo do e, situacije kad se stvari već zakuhavaju kad su oni najavili neka listanja, izlasci, lagano očekuje se tu mnogi navijaju za neke velike minjašnice. Oni ističu tamo, vidio sam kad kažu uh, da su na velikim konferencijama, da su bili na najvećim eventima, imaju poznanstva, imaju sve i da vjeruju da će im to sve biti garancija za velika listanja, izlaske na velike mjenjašnice i tako dalje. Ovdje su najavili uh, na koliko, na četiri, četiri uh, tier one mjenjašnice da će izaći, to vam najčešće bude uh, MEXC, uh, najčešće takve mjenjašnice, GTO, čak by bit, ovisi s kim surađuju, ali ovaj, nekoliko veliki su najavili, odnosno četiri. Tako da, eto i kod takvih projekata. Mi ovdje na kanalu volimo MEXC. Ako vas zanima, inače 0% kod kupovine, 0% fee kod prodaje, znači ne uzimam vam ništa MEXC. Trenutno imate link dolje u opisu videa ovoga, pa se možete registrirati na MEXC ako koga zanima. Eto, to je referal. To je referal. Vi dobivate 0% kad kupujete, 0% kad prodajete. E, tako da, što se toga tiče e, roadmap, vidjet ćemo da li će ga ispoštovati, vidjet ćemo šta će se događati e, u budućnosti. Kao što sam već rekao, ne skrivaju ništa što se tiče ljudi koji su uključeni u timu, CEO Stanislav Lepka, već sam rekao, možete ih svih provjeriti, Martin Lepka, ovo su sve češka prezimena, Češka prezimena, većinom su svi ljudi, čini mi se po prezimenima iz Češke, iz tog dijela tamo, tamo svijeta, ne vidim neka engleska prezimena i tako dalje. Evo, kome se da njuškati neka njuška. Ovaj mi je lik poznat, ovaj, ovaj mi je lik poznat od nekog, ne znam da li sam ga vidio u nekom projektu, imam neki ošće, ovaj Kiril, da mi je od nekoga zaista poznat, negdje sam ga vidio, možda ću se sjetiti ili ćete me vi podsjetiti kasnije, otkud nam je on poznat. Uglavnom, natovarili su tim zaista sa jako puno ljudi, nešto to nešto rade, kako će, kakav će projekt biti, kako će ga zajednica prihvatiti, kako će ga kripto zajednica prihvatiti, kako će market, reag, market, reagirati, jako puno stvari se tu treba poklopiti da neki projekt zaista onako, da mu se sve poklopi i da zablista. Da li će to biti gaming projekti, da li će to biti neki drugi projekt, zaista ne znam. Da li će ovaj njihov napraviti rezultate, opet zaista ne znam. Da li će ih tržište kazniti ili nagraditi, to je opet pitanje na koje nitko živ ne zna odgovor. Onaj ko zna, taj bi vjerojatno već sada bio to the moon još u prošlom ciklusu se naplatio i nestao sa lica zemlje. Sve to nekako lijepo izgleda. Znate, ja malo gledam sad u zadnje vrijeme, recimo moj mali on igra ovaj Roblox, pa, pa ja kažem, pa kako je ovo nekom zanimljivo čovječ. Onda pogledaš tamo koliko ljudi to igra, pa, pa padneš na guzicu, ne možeš vjerovati zaista koliko ljudi koristi takve stvari, koliko ljudi igra, koliko ljudi troše na takve stvari, koliko je to velika industrija i tako dalje. Tako i oni i oni ovo što rade, ako pronađu put do publike, moglo bi se tu svašta događati. A ako ne pronađu put do publike, onda će to opet biti borba investitora, ovi što kupuju, ovi što prodaje, venture capital fondova, ko će se naplatiti, ko će kupiti ATH, ko će kupiti na početku, ko će uzeti neki profit i tako dalje, to će onda biti njihov, njihov interni rat, pa ko preživi, ko preživi pričat će. Ovaj, ova ekipa kažu da su odradili 122 projekta do sada, sve skupa ima 15 godina iskustva, tako da ovaj, nije, nije neka zafrkancija, nije neka zafrkancija od tima šta će oni isporučiti, koliko će to biti veliko, zaista ovaj, treba pričekati vrijeme pa da vrijeme pokaže. Izgleda zanimljivo recimo, evo recimo ovo bi se možda moj malom svidilo da bira ove ikone, da bira s kim će igrati, da bira s kojega će on koristiti tog avatara, koga će on koristiti. Ne znam, uvrijedit će se ovi što imaju štitnjaču, a ovi drugi svi koji vole punašnije ljude, koji se vole dobro hraniti, njima će ovo biti sve zanimljivo. Ovi kojima je e, pretilost ipak bolest, a ne ljubav, njima ovakva stvari neće pasati, oni će ovo shvatiti drugačije. Šta imamo dalje? Da vidimo dalje, da bacimo oko, znači e, će taj bot, kako će ta priča izgledati, vidjet ćemo, to mi je isto interesantno, osobno nisam nisam ni uopće korisnik, nisam fan tih stvari, tih botova za tradanje po telegramu i tako dalje, međutim postoji zato velika zajednica, postoje ljudi kojima je to dobro, kojima je to lijepo, tako da zaista vidjet ćemo što se toga tiče, kako će, kako će se tu stvari razvijati, tim smo pogledali, ovdje čak imaju stranicu popularni twitovi, tu se slažu, stvarno dobra stranica, evo, ako ništa, ako ništa, evo, nakon dugo vremena dobra stranica, sviđa mi se, dobro su posložili stranicu, svaka im čas kako su je posložili svaka moguća informacija je ponuđena novosti pitanja neka da vidimo dolje pogledajte dolje kako im dobro ovaj završni dio izgleda svaka im čast svaka im čast ovaj dio su posložili evo dolje ne skrivaju se ime kompanije ovo je jako važno adresa gdje su registrirani znači ima pravni entitet stoji iza cijele priče ovo i da pogine možeš reći svaka im čast napravili su sve kako treba stvarno Stvarno su ovo posložili, izgleda, ima glavu i rep, znači nije da ih hvalim pa da ja sad vas, nemojte me krivo shvatiti, ne pozivam vas ja sada, ajmo ljudi kupujte, trpajte i tako dalje. Nego evo gledamo, gledamo kao ljudi, nagledali smo se svakakvih projekata, evo moram stvarno pogledat sam sebe u oči i reći, evo jure, ovi su stvarno dobro složili. Imaju tri maila, znači info, support, promo, znači tri vrste mailova, tri, na tri načina ih možete kontaktirati, sve tu navedeno, sve ono što bilo koga zanima može pronaći može pronaći ovaj, na, na ovoj stranici i onda da sam odluči da li mu je to nešto zanimljivo ili mu nije zanimljivo ili će dalje nastaviti pretraživati po ovim kripto bespućima uh, sebi idealan projekt u koji će uložiti, sebi idealan projekt u koji će možda nešto staviti i tako dalje. Eto, kome se kopa? Evo imaju čak i ovdje get referral link. Mogu ovdje sad ako želim kliknuti pa dobiti svoj poseban link pa da oni mene nagrade jer je neko kliknuo preko mog linka. Međutim, ja neću kliknuti, ali ovo je marketinški vrhunski odrađeno jer je ovo motivacija za mnoge druge. Vi osobno možete, vi sami možete sad ovdje napraviti, Link pa poslati svom prijatelju pa eto ga, razumijete, tako da ovo je dobro, to znači da marketing nešto radi. Koliko sam se samo projekata nagledao gdje je sve bilo savršeno i falio je samo taj marketing. Falio je samo marketing, nije to samo to, je kao da fali u, u, u Africi sve su napravili, fali nam samo lijek za sidu, a nema ga, ne postoji, razumijete, žao nam je, morate umrijeti. Nema lijeka. Tako i ovo. Ima sve savršeno, nema marketinga. A ovdje, čini mi se da marketing radi svoje. Da li će to biti nagrađeno? E, to je već neko drugo pitanje od milijon dolara, što se kaže. A i to više nema neku težinu, taj izraz, pitanje od milijon dolara ili milijon dolara, više nikom ništa ne znači koliko je svijet otišao naprijed. Ali ovaj, eh, shvatili ste, e, imate ovdje njihov x nalog, Reddit, Telegram, eh, Instagram, eh, imaju čak TikTok nalog, YouTube kanal. Stvarno dobro organizirano, stvarno dobro organizirano, evo moj, moj naklon ekipi koja je radila marketing za ovaj projekt što se toga tiče u development ne bi ulazio, to ćete sami njuška, to ćete sami istraživati u tokenomiju, u potencijal i tako dalje, ali ekipa koja je ovdje složila marketing svaka im čas svaka im čast. Pri selje u tijeku, kako će priča proći, kako će se stvari završiti na kraju, nemam pojma, vidjet ćemo u svakom slučaju, eto, htio sam ovo podijeliti sa vama, transparentno, otvoreno, iskreno i korektno, kao što sam rekao na početku, tako ako je neko gledao od polovice videa, pa da ga poklopim sa ovom informacijom i na kraju, ovilo plaćeno partnerstvo, tako da znate, nije predmet moje kripto istrage, nego je predmet jedne suradnje, tako da, eto, iskreno od mene. Vama želim svu sreću, vidimo se uskoro u idućem videu.